Kopnene vojske, časničkog namjesnika Dalibora Dumbovića. Travnja 1991. godine. 391 pripadnik brigade je poginuo. 16 se još vodi kao nestali. 1038 ih je ranjeno. Hvala, domovini vjera! Po ljubavi prema domovini jedino nadam se i vjerujem ne i po potrebi da se to u najtežim vremenima dokazuje. Rat bjesni u Ukrajini, jedna velika zemlja je napala manju zemlju i kako to često biva u povijesti, slabo se uči, a na kraju cijenu uvijek plate oni najslabiji i najsiromašniji. Sokolovi, ja vam čestitam vašu 15. godišnjicu. Radite, obrazujte se, idite naprijed, budite ambiciozni, ali kolegijalni, budite dobri prijatelji, drugovi, suborci. I budite u svakom trenutku svjesni da je vaš glavni zadatak, jedini pravi zadatak, obrana Hrvatske domovine.